Vrijeme je da onim ljudima koji riječ dostojanstvo smatraju kao nikakvom kategorijom, kojim ta riječ ništa ne znači, želim da im kažemo dosta. Dosta je bilo toga. Zato vas ove pozornice pozivam da zajedno sa mnom, da zajedno sa demokratima vičemo na njih i sve grla vratite nam naše dostojanstvo nazad. Mi u Demokratima želimo u odgojno-obrazovnom sustavu stvarati čovjeka koji zna raditi, koji zna razmišljati, koji zna kritički prosuđivati, koji zna biti aktivan član društvene zajednice i to član koji neće otići iz Hrvatske. Zato vas pozivam, vratimo zajedno dostojanstvo svim našim ljudima. Mnogi mladi odlaze iz Hrvatske, izgubili su vjeru u bolju budućnost, ne osjećaju se sigurno ni ugodno u vlastitom domu. Ovaj trenutak, današnju našu osnivačku konvenciju, vidim kao priliku i početak za sve one koji su do sada šutjeli, trpjeli ili svakodnevno doživljavali nepravdu. Vrijeme je da zajedno dignemo svoj glas, ustanemo protiv nepravde i izborimo se za bolju budućnost. Znam da se mnogi od vas pitate, a što vam to treba, što su to ti demokrati, što oni nude sada novo na političkom nebu Hrvatske? Demokrati vam nude viziju i perspektivu. To je nova stranka koja će pripadati lijevom centru, ali je to stranka koja uključuje, a ne isključuje. To je stranka koja voli da se u stranci razgovara, a ne da se pregovara. Stranka koja želi da okuplja, a ne razdvaja. Stranka koja nudi viziju, program za bolju i drugačiju Hrvatsku. A da se ona promijeni, onda promjene moraju početi od države. Država ne može tražiti od svojih građana da se mijenjaju ako se ona ne mijenja. Mi, demokrati, želimo osigurati dugoročan, stabilan i održiv razvoj Hrvatske koji se mora temeljiti na efikasnoj državi koja je u službi građana, društvenoj pravednosti i brizi za čovjeka, zaštiti hrvatskih interesa u EU, ne želimo biti sluge EU, zaštiti okoliša i prirodnih resursa i zelenom i digitalnom gospodarstvu. Konačno, ekonomska politika u Hrvatskoj ne smije i ne treba zavisiti od bilo koje stranke na vlasti. Veće plaće, bolji uvjeti rada, bolja društvena klima i sigurnost radnog mjesta zaustavit će iseljavanje mladih iz Hrvatske. Demokrati žele Hrvatsku koja se ne boji promjena, Hrvatsku u kojoj svatko može živjeti slobodno u skladu sa svojim uvjerenjima. Hrvatsku u kojoj se cijeni trud, rad, a znanje postaje okosnica našeg razvoja. To je put kojim danas krećemo i na kojem trebamo vaše znanje, potporu i vjeru. Idemo u pobjedu, ostvarimo viziju bolje Hrvatske. Demokrati su u Hrvatskoj nova stranka. Hvala lijepo.